Today we have gathered here. Danas smo se ovdje skupili da napravimo puđu za Adi Kundalini, Adi Kundalini as well kao as za vašu own Kundalini. Kundalini. First of all, I think this is the most important thing to understand. Najvažnije je da razumijete vašu Kundalini, as self-realization, da je samorealizacija znanje o sebi. And the one who gives you self-knowledge is this i onaj ko vam daje to znanje o sebi je vaša vlastita Kundalini. Jer kad se uzdiže, pokazuje gdje su problemi u vašim čakrama. Mi kažemo da je to čista želja, a još ne znamo što je čistoća. Nije nam jasno što je to čista želja. To znači vaša čedna želja, bez požude, pohlepe i sličnih stvari. Ta snaga je vaša vlastita majka, koja je smještena u vašoj trokutastoj kosti. Ona je vaša majka, ona zna sve o vama. Ona je kao magnetofon. I ona je apsolutno znanje jer je tako čista. And whatever chakras she touches. I koju god čakru da dodirne, ona također unaprijed zna što je krivo u toj čakri. Beforehand. So she is quite prepared. And she adjusts herself. Tako da je potpuno spremna i potpuno se prilagođava. You do not get a problem. Tako da nemate problema sa njenim buđenjem. If any chakra is constricted, she waits. Ako je neka čakra sužena, ona čeka i ide polako otvarati tu čakru. Ova Kundalini je prvobitna snaga koja se reflektira u vama. And within you, in a human being, it is like many. I unutar ljudskog bića je puno niti energije. So it's like a rope. Dakle, to je kao uže. I te energije su zajedno uvijene da oblikuju Kundalini. U ljudskom biću te niti su tri glavna energetska kanala puta 7 čakri, to je 21, i uzižu se do snage 108. Ali kad se Kundalini diže, jedna ili dvije od ovih niti se digne gore i probije područje fontanela kosti na glavi. Samo jedna ili dvije. Jer mora proći kroz najunutarnji nadi ili kanal zvan Brahma nadi. Sve je spiralno. Jer je Kundalini spirala. I ti nadi ili energetski kanali su također spiralni. Namotan jedni na druge. So the innermost nadi is the Brahma nadi. Najunutarniji nadi je Brahma nadi. Vanjski nadi je desna strana ili Pingala nadi, desna nosnica, a drugi unutarnji nadi je Ida na lijevoj strani ili lijeva nosnica. Dakle, kroz Brahma nadi ona počinje slati te niti. One relaksiraju centar i sa tim relaksiranjem centra simpatiku se također počinje opuštati. I kada to ide prema Agya čakri ili trećem oku,
Tada se vaše oči počinju relaksirati, zjenice se počinju širiti i oči vam postaju kao moje. Vrlo crne, potpuno opuštene. Tako da lako možete vidjeti na osobi koliko daleko je kundalini došlo. Ako kundalini probije agja čakru, tada oči postaju potpuno proširene i sjaje. I tada ona ulazi u sahasraru. Ovo je apsolutno čisto svjetlo znanja. Ljubav, suosjećanje i pažnja. Sve te tri stvari su u toj energiji. Znamo za puno energija, električna energija, svjetlosna energija ili neke druge energije. Ali te energije ne mogu misliti, ne mogu se prilagoditi, ne mogu same raditi. Mi upravljamo s njima. Ali ova kundalini energija sama za sebe je živuća energija i zna kako upravljati sama sa sobom. Misli, ona misli. Ako pogledate sjeme koje klija, vidjet ćete na vrhu sjemenke je mala ćelija koja zna kako obići mekana mjesta i kako okružiti ili obići kamenje i kako naći svoj put do izvora. Ta ćelija ima u sebi, recimo, malu kundalini, način na koji se kreće. Ali unutar vas postoji ili egzistira ogromna sila kundalini. Dakle, vi imate skladište samilosti koja može biti prosvjetljena duhom. Vi imate ogromno skladište ljubavi, suosjećanja, znanja i ocean praštanja. Kada ljudi dobiju realizaciju i spoznaju sebe da su oni duh, ne razumiju da trebaju rasti. Ali zašto ne rastu? Zato što ne traže ovu energiju. Ako osoba koja je ostvarena duša kaže, moram imati više suosjećanja. Moje suosjećanje nije u redu. Moja briga o drugima nije dovoljna. Moja velikodušnost nije u redu. Ja iskorištavam druge. Ja iskorištavam njihovu ljubav. Tada se ta energija počinje kretati dajući vam veću dimenziju ljubavi i suosjećanja. Ali ako ne želite rasti u vašoj svijesti, onda ona kaže, u redu, ta osoba je napola pečen sahađa jogi, pusti ga, neka bude tako. Ona vas ne opskrbljuje tom energijom koja je uskladištena u vama. Rekla sam vam, 3 puta 7, to je 21, uzdiže se do moći 108. Dakle, jeste li svjesni koje skladište energije imate u sebi?